Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u emisiju Planet 3. Danas je utorak, to znači da smo za vas pripremili najvažnije vijesti iz našeg grada, grada Rijeke, u rubrici Riječka ura. Ostanite uz nas. Pomoć izbjeglicama iz Ukrajine te uskrsnica za umirovljenike s najnižim mirovinama neke su od odluka danas održano kolegija riječkog gradonačelnika. Prilog je pripremila Monika Injac. U Rijeku dolazi sve više izbjeglica iz Ukrajine. Stoga su im omogućene razne vrste pomoći, prvenstveno usmjerene djeci. Djeca se mogu normalno uključiti u obrazovanje, znači u osnovne škole i u srednje škole, a mi kao odjel mimo kriterija iz naše odluke omogućit ćemo toj djeci besplatnu prehranu, znači marende, isto tako i produženi boravak, i ono što ćemo im isto omogućiti to je onaj dodatni, odnosno ili školski pribor ili udžbenike. Humanitarnu pomoć Riječkog Crvenog križa do sada je zatražilo 80-ak izbjeglica. Svima njima omogućen je i besplatni javni gradski prijevoz uz predočenje iskaznice stranca pod privremenom zaštitom. Naravno, grad Rijeka u koordinaciji, naravno i naš stožer civilne zaštite u koordinaciji s nacionalnom i županijskom razinom razmatra naravno sve potrebe izbjeglica i prilagođava se praktički dnevno situaciji. Grad Rijeka i ove će godine uljepšati uskrsne blagdane umirovljenicima s najnižim primanjima, i to sa iznosom od 200 kuna. Za tu mjeru pomoći izdvojeno je 100.000 kuna. To je prvenstveno za one naše umirovljenike koji imaju onu našu novčanu, mjesečnu novčanu pomoć. Znači, to je za one koji su najugroženiji, to su osobe sa mirovinom do 1700 kuna, i isto tako imamo negdje 80-ak osoba bez ikakvih novčanih primanja. I u ovoj godini nastavlja se raspodjela sredstava spomeničke rente za provođenje programa sanacije i obnove pročelja te krovova građevina na području zaštićene urbanističke cjeline. Ono ključno za naše građane što trebaju znati da smo limitirani maksimalan iznos sufinanciranja na 500.000 kuna. I s obzirom da u sljedeće dvije godine imamo na raspolaganju 5,6 milijuna kuna, na ovaj način smo gotovo sigurni da ćemo 10, 11, 12 pročelja obnoviti. Također, s kolegija gradonačelnika je gradskim vijećnicima na glasanje poslana odluka o izradi nove strategije razvoja urbane aglomeracije Rijeka. Jučer je obilježen Dan darovitih učenika. Tijekom tjedna u Rijeci će se održati niz predavanja za roditelje i stručnjake koji rade sa darovitom djecom, te razni programi za djecu i mlade. Više nam donosi Mirela Hunček. Otprilike desetina djece predškolske i školske dobi smatra se darovitima, no u Hrvatskoj još uvijek ne postoji organizirani sustav obrazovanja takve djece, čiji potencijali često ostaju neiskorišteni. Manifestacijom Tjedan za darovitost želi se ukazati na tu činjenicu. A želimo baciti svjetlo na prava darovitih pojedinaca, na njihove odgojno-obrazovne potrebe koje proizlaze iz njihovih specifičnih osobina. Jedan od glavnih programa Tjedna za darovitost je stručni online skup na temu mentalnog zdravlja u funkciji visokih postignuća darovitih. Skup će se baviti pitanjima da li je psihološka otpornost i mentalno zdravlje djece, darovite djece, drukčije, opterećenije, imaju više ili manje problema u tom području u odnosu na vršnjake koji nisu daroviti. I pokušat će dati neke odgovore. Odgovore na brojna pitanja do kraja tjedna mogu dobiti roditelji i stručnjaci koji rade s djecom. U bogat program koji donosi niz predavanja, radionica i igraonica uključile su se brojne riječke škole i fakulteti te kulturne ustanove.
Imat ćemo dvije radionice za djecu, to će biti 3D printeraj i modelarska radionica A je to, tako da ćemo malo prljati ruke, crtat ćemo u CAD-u, modelirati, printati. Biće tu radionica za učitelje i stručne suradnike i u suradnji sa gradom Rijekom, kao i prošle godine, organizirali smo ciklus predavanja što činiti da dar ne postane darmar. Rad s darovitom djecom teži je i zahtjevniji jer nema čvrstih smjernica, nema sustavne edukacije učitelja, niti podrške roditeljima. Morate znati što gledate da biste mogli takvoj djeci pomoći. Jer to su u stvari djeca isto sa posebnim potrebama koja trebaju u ovom slučaju više i koja mogu više, a da bi se to ostvarilo tu treba imati neko znanje i nekakav background. Trebamo više u školstvu ulagati općenito da bismo svu djecu, čak i onu koja nisu darovita, da bismo im dali mogućnosti. A s ovim što se sad radi, kako se sad pristupa, društvo će nam se sa vremenom, ako već nije, degradirati. Kao društvo zapravo imamo veliku potrebu za sustavnom, organiziranjem sustavne brige za takve pojedince. Nadamo se da smo u godini koja je prekretnica, zato što je ministarstvo najavilo donošenje brojnih akata. Uz novi zakon o odgoju i obrazovanju, nakon 30 godina očekuje se i novi pravilnik o odgoju i obrazovanju darovitih. Prilog o programima u Domu mladih izvrstan je uvod u našu sljedeću temu. Ja, naime, u našem studiju srdečno pozdravljam Jelenu Tondini i Igora Vlajnića. Novi RIF, novi je projekt kreativnih ljudi našeg grada, a dvoje od vas su s nama večeras. Dobrodošli večeras u našu emisiju. Poštovanje. Dobar dan. Što je to novi RIF? Pa evo, dakle, doista je možda i teško reći što je to novi RIF. Naime, novi RIF je, ajmo početi da je to jedan projekt. To bi bilo najbolja definicija. Naime, upravo kako ste najavili, dakle, jedna skupina entuzijasta i to sa podcrtano entuzijasta i ljudi kreativnih iz našeg grada koji su se, ja vjerujem, svi dokazali već svako u svom segmentu rada, su se skupili i odlučili su ponuditi jednu novu aktivnost, ali ne samo aktivnost, nego i nekakve nove ideje i u konačnici nadamo se nekakav novi kulturni proizvod koji će naša publika moći pogledati nakon dvogodišnjeg rada na ovom projektu. Projekt je počeo početkom ove školske godine, znači u 9. 10. mjesecu i svakako evo zahvaljujemo se Domu mladih koji nam je naša organizacija primarna koja nas podržava i koja nam pruža svu moguću potporu koja nam treba da bismo za dvije godine imali rezultat kakav želimo. Ja ću malo sada reći ko se to vi. Naime, vjerujem da naši gledatelji dobro znaju. Igor Vlajnić je dirigent, zborovođa, prosvjetni djelatnik, voditelj je programa Kazališta mladih, a asocijacije su i HNK Ivana Plemenitog Zajca, Jeka Primorja, Riječko kazalište mladih, ima toga još puno. Jelena Tondini, vrlo teško isto zaopisati s obzirom na brojne interese, magistra kulturologije, piše poeziju, predstave, adaptacije, dramaturginja, autorica performansa, izložbi, književnih večeri, scensko-izvedbenih projekata, evo spomenut ću samo neke, Hartera, EPK Team, HKD, ima toga puno, Jelena. Što, tko je prvi došao na ideju, kako ste se okupili, jer naime uz vas dvoje tu će još biti i Zoran Žmirić i Davor Mandić, njih isto vrlo dobro naši gledatelji znaju, oni su kolumnisti i književnici, dakle baš jedna lijepa ekipa. Je, da, pa evo ja sam upala u tim naknadno, nakon razgovora sa Ivom i Janikom, koji je bio zapravo potpuno neke druge teme, ali smo eto krenuli pričati o tome, pa su one došle na ideju da me pozovu da budem dio ekipe koja će raditi na tom budućem musicalu. Trenutno sam zadužena za vođenje radionica, koje su istraživačke radionice sa populacijom mladih, znači stariji razredi osnovne škole i mlađi razredi srednje škole. Znači imamo negdje djecu između 14 i 16, 17 godina s kojima pokušavamo dobiti informacije od njih, kakva je njihova kultura danas, što je njima važno, kako oni percipiraju glazbu, koji je njihov odnos prema glazbi njihovih roditelja, zapravo to je negdje i naša glazba, rekli bismo, i kakvu glazbu oni danas slušaju, koliko je to povezano s načinom njihovog izgleda, njihovog ponašanja, njihovih društvenih vrijednosti generalno. I što oni kažu? Je li Rijeka grad roka?
Pa oni kažu da to negdje je, ali oni nisu toliko opterećeni s time koliko smo mi zapravo opterećeni sa time. Oni to negdje shvaćaju, njima je to negdje blisko, jer mislim upoznati su s time neminovno čim živiš u Rijeci, automatski nekako znaš da ovdje ima taj nekakav ovaj, rokerski korijen. Ali oni zapravo slušaju posve neku drugačiju glazbu, ono, nije to više taj rok, a ni sam rok kao rok više ne postoji u onom smislu koji je postojao nekad i kako ga možda mi stariji percipiramo. Mm-hmm. Vi neposredno radite s djecom? Pa da, ne samo to, nego zapravo mi smo krenuli iz to, upravo iz ove rečenice, kako ste rekli, je li još uvijek Rijeka grad roka, mi ju takvu percipiramo, posebno neka naša generacija i stariji, međutim, da li je to tako i među mladima? I onda smo rekli, pa idemo prije nego što se bacimo u konačni proizvod, ali neće to biti samo nekakav musical, kazališna predstava na kraju, nego cijeli taj proces, dakle, ponuditi jednu aktivnost mladima da se okušaju u kazališnoj umjetnosti pod vodstvom svih nas na različite načine koji imamo u tome iskustva, ali prije nego što krenemo u taj proces idemo napraviti mi nekako svoje vlastito istraživanje, da propitamo da li su stavovi koje mi imamo i dalje aktualni, da li oni vrijede ili ne. I evo, kao što je rekla Jelena, dakle, istraživačke radionice se neposredno u radu s mladima odvijaju. Paralelno s time je bilo napravljeno jedno istraživanje u školama. Tu se zahvaljujemo zapravo nadležnim upravnim odjelima u gradu Rijeci, u Primorsko-goranskoj županiji, koji su to podržali, da smo, dakle, ispitali stav putem online, naravno, modela, stav djece o slušanju, njihove navike slušanja, identifikacija sa rock glazbom i drugim tim pokazateljima koji su nam važni. No također, isto tako, pokušavamo, evo, dakle, spojiti tu neku, napraviti tu jednu međugeneracijsku sponu između te neke rock scene koja je još uvijek živuća, ali možda nije toliko prisutna, da mladi o tome nešto saznaju, pa će to biti putem susreta sa glazbenicima, putem pisanja o njima, dakle, možda radi, odnosno putem nekakvih radijskih valova, putem edukativnih emisija koje ćemo pokušati plasirati kasnije i kroz nastavu i tako dalje. Dakle, to je jedan polivalentni projekt koji je involvirao i jako puno ljudi, ali i na jako puno različitih područja se odvija tijekom ove godine. A sljedeće godine, dakle, onda bismo na jesen zapravo pozvali sve mlade da se uključe u jednu takvu kazališnu radionicu gdje će biti gotov tekst, gotova glazba, odnosno inspirirana prije svega tom tradicijom riječkog roka, i nadamo se da ćemo onda u sljedećoj školskoj godini, dakle, nakon te audicije formalne, kako mi to kažemo, to svi vole tu riječ, odabrati one najbolje i doista da onda do kraja godine imamo predstavu gotovu koja će biti, ja se nadam, i gledana i lijepa. Mm-hmm. Koliko su, Jelena, djeca mladi pod utjecajem roditelja i glazbe koju slušaju? Oni mlađi su više pod utjecajem svojih roditelja, dok su ovi stariji više pod utjecajem društva i interneta. I zanimljivo mi je ono, dok smo mi prije kopali glazbu čekajući da nam dođe pjesma na radio i da je snimimo na kazetu, oni danas na TikToku saznaju za novu glazbu, što je meni bilo posve jedno novo otkriće, jer nisam imala pojma uopće kako taj TikTok funkcionira. Tako da eto, može se na TikToku saznati o novoj glazbi nešto. Ali poznaju glazbu, i kad smo radili nekakve igre brze da nabroju nekakve glazbenike, zapravo smo shvatila da oni puno toga znaju, ali jednostavno ono, slušaju neke druge stvari, ono, nešto ih drugo sad zanima. Drugačiji su trendovi jednostavno. Uh-huh. A kada pričate o glazbenicima onog našeg doba, onda koji su im ostali najviše u sjećanju? Ovi koji su i sada aktualni? Su pa ne, ali zanimljivo je, oni znaju za Beatles-e, na primjer, znaju za Nirvanu. Znači, to su neki bendovi koji više ne postoje, ono, na primjer. Ali bilo da... gotovo bi bilo tužno da ne znaju. da, ali evo, znaju to i neki to čak i slušaju. Iznenadili su me, ono, slušaju dosta i džeza. Ono što mi je vrlo zanimljivo za tu nekakvu dobnu skupinu. Ali isto tako, ono, slušaju paralelno sa tim džezom i nekakvim rokom, Balaševićem i svime time, slušaju ove nekakve suvremene, kako se to zovu, trepcajke i to. Znači, ima svega. Jedan mišmaš je. Oni nisu toliko opterećeni sa glazbom kao što smo bili mi. Mi smo se više identificirali sa tom glazbom i nekako mi smo znali, ovi su punkeri, ovi su metalci, ovi su hippie. Svako je slušao nekakvu glazbu i izgledali su tako i sve. Oni svi izgledaju isto i svi slušaju full različitu glazbu i ne identificiraju se putem glazbe. To im nije neki primarni način identifikacija. Mm-hmm. Je li vam motiv, Igore, bio i kada prođete recimo subotom, petkom, navečer po korzu, pa kad čujete zvukove koji dolaze iz okolnih kafića i noćnih barova? Pa to je uvijek nešto što nas sve, pogotovo, sad možemo reći da smo stariji, mi se stvarno osjećamo stariji u
segmentu kada radimo sa djecom i mladim, onda jesmo stariji. Dakle, uvijek osjećamo tu neku razliku između i ono zaprepaštenje, pa zar je moguće, pa mi smo nekad nešto drugo i tako dalje. I nemamo dojam da je proteklo toliko puno godina, a da su se trendovi toliko promijenili. Međutim, činjenica je da je nekada rock bio ne samo glazba koja se slušala, nego je ona bila i način izražavanja nekakvih stavova protiv nečega. Dakle, ne samo identifikacija, kao što je rekla Jelena, ovi slušaju ovo, ovi slušaju ovo, pa smo se po tome identificirali, nego jednostavno je to bio način pokazivanja možda nekog bunta, nekog neslaganja, posebno možda s roditeljima, sa društvom, nekakve, znači način izražavanja. Da, sjetimo se one pjesme, učinimo nešto. Da. Dakle, recimo, evo, to je tipični primjer. Danas toga više nema i danas zapravo možda mi trebamo razmisliti o tome da je ovo što danas slušaju mladi možda također u neku ruku bunt protiv nekakvog establishmenta koji smo sada mi. Dakle, mi koji smo onda bili bunt smo sada postali ono protiv čega smo se mi bunili i tako dalje. Dakle, to su sve neka pitanja koja se evo u nekakvim raspravama vrlo zapravo zanimljivo može istražiti, može se nešto novo saznati i nadamo se da ćemo to evo u nekakvom kazališnom komadu onda pokušati pokazati. Mm-hmm. Dakle, u dom vas je primio Dom mladih, a tko su vam partneri u projektu? Pa, trenutno polaznici radionica istraživačkih na kojima radimo su iz Ridensa, iz zbora Kaplan. A ne znam, a poslije ćemo vidjeti ko će se prijaviti za daljnje aktivnosti. Da, dakle, to su nam primarni naši partneri s kojima surađujemo, a kojima smo vrlo zahvalni što su se evo odazvali i koji će kasnije imati veliku važnu ulogu u svim daljnjim koracima. Naravno, zahvaljujemo se evo još jedan put Domu mladih. To je dakle ustanova koja je na neki način i prirodno naš partner. Nadamo se da će nam se i druge ustanove pridružiti u tome kada ih budemo za nešto pitali, ali evo do sad još nismo naišli na zatvorena vrata kod nikog. Ja vjerujem da će to tako ostati. I naravno ono što je važno da smo mi cijeli ovaj projekt koncipirali na bazi da startamo od nule. Dakle, to je nešto, ja bih rekao da je to vrlo jedan rijedak fenomen. Dakle, mi smo krenuli bez ičega na bazi našeg entuzijazma i mi smo spremni da to tako i ostane. Hvala Bogu da se po putu će se tu vjerojatno i već se je nešto skupilo i tako dalje. Pa evo, mi smo uvijek otvoreni za bilo kakve sponzor, prijavljujemo naravno projekte. Želimo da ovaj projekt bude prototip kako bi projekti mogli i trebali izgledati. I nadamo se da će svi oni koji na neki način to podržavaju, recimo evo partneri su nam već, zahvaljujemo se njima, dakle oni su to prepoznali, mi smo već dobili sredstva od njih, vjerujemo da će i drugi kojima se mi prijavljujemo to prepoznati, pa da ćemo evo onda uspješno okončati sve ono što planiramo. Evo tako da, dragi sponzori, ukoliko ste čuli evo ove entuzijaste, možete im pomoći, dakle mogu se javiti u Dom mladih, kao što znamo, Laginjina 15. Kontakt osoba je Iva Marčelja, mail iva@dom-mladih.hr, pa evo i tamo se mogu dobiti informacije. Važno je i ono što naravno u ovom slučaju treba istaknuti, budući da je riječ o mladima od 13-17 godina, važno je to kvalitetno provođenje ili tako slobodnog vremena, formiranje stavova kroz kulturu ili tako, a i možda u budućnosti, kako ste i sami rekli, ovim muzikom, pa vjerojatno će projekt dalje rasti i nastavljati se, stvaranje zapravo kazališta mladih. Gledajte, kazalište mladih je nešto što je uvijek velika stvar. Međutim, evo, mi već sad, ja stalno pokušavam dok vi govorite i kad god čujem riječ musical, ja malo onako se zatreptim iz razloga što znam da nije univerzalno dobro prihvaćena riječ među mladima. Dakle, musical nije neka forma koju bi oni... Dakle, već tu imamo nekakav određeni problem. Dakle, moramo pokazati da kazališna umjetnost kao takva može biti i zanimljiva i aktualna i probiti sve one njihove stereotipe koji oni imaju, kako bi ih za to privolili. A kako ćemo to napraviti? Pa ja vjerujem da je najbolji put da ih involviramo, da im pokažemo, dakle, na pravom primjeru i da im ponudimo nešto što oni žele vidjeti i čuti. Mi smo to spremni i evo, trudimo se doista, možda ponekad razmišljamo puno izvan okvira i nema tu nekog recepta. Dakle, nije to neka uhodana staza po kojoj mi idemo, ali se nadam, ja vjerujem i vidim, evo, prema reakcijama da mladi to prepoznaju, to je ono što je važno. Ali naravno, kao što ste rekli, dakle, nadamo se u budućnosti da bi to trebalo biti
nekakva, da bi u našem gradu, dakle, jedna takva ponuda morala postojati kako bi mladi mogli kvalitetno provoditi slobodno vrijeme, a što je u interesu, ja vjerujem, i kazališnoj umjetnosti i svima onima koji se kazalištem bave ako žele da to dugoročno i dalje postoji tako. Uh-huh. Mi dok razgovaramo na našim ekranima možemo vidjeti, dakle, vaš projekt, kako ste ga osmislili i proizveli jedan dokument koji, eto, mogu svi pročitati, koji posjete stranice Doma mladih i vidjeti i detalje o čemu se točno ovdje radi. Zanimljivo mi je da nećete zapravo, da je vaša želja da ne glorificirate i ne oplakujete ta prošla vremena, niti da kritizirate glazbeni ukus mladih. Istina. Znači, sve predrasude zapravo se ostavljaju izvan vratiju. Zapravo mi njih pitamo što oni jesu i što oni žele vidjeti i u čemu oni žele sudjelovati. I mislim da je to zapravo najispravniji put nekako rađanja bilo kojeg projekta, jer ne idemo ono up bottom, nego idemo baš bottom up, di mi zapravo sa ciljanom i publikom, ali i kreatorima cijelog projekta radimo odmah u startu. I mislim da je to dobar način i tako rade i u nekakvim zapadnim zemljama, rade predstave tako da involviraju već u samom startu ciljanu publiku s kojom onda pričaju i raspravljaju u kojem smjeru bi projekt trebao ići. Tako da je ovo jako zanimljivo i rezultati koje dobivamo su jako zanimljivi i brutalno iskreni. Znači, ovi današnji mladi stvarno nemaju ono filtera, što bi se reklo. Ono, sve nam kažu u glavu i ono, mi smo, evo, bili smo u Palahu, odveli smo ih tamo, pokazali smo im taj prostor, ono gdje smo mi ispričali naše osobne priče, kako smo se mi tamo provodili sve. I oni su rekli, da, baš lijepo, ali to nije naše. I to je bilo sasvim u redu, mi to poštujemo, znači mi nećemo njih gurati u nešto što oni, s čim se oni ne mogu povezati, ali ćemo se mi probati povezati s onim što oni jesu, jer ipak to radimo radi njih. Uh-huh. Ali zanimljivo, pardon, ali zanimljivo da nisu svi znali što je Palah. Da. Aha, dakle, razumijete, mi se susrećemo, mi imamo jasno, da, a mi mislimo da smo da. Veliki, ono, da. Svi, kao svi to znaju, a onda ih pitate da nabroje pet nekakvih hitova, riječkih ili pet bendova, pa imamo problem. Ne da. Znaju svi. A pet bi barem trebali. Dakle, evo, o tome se ima radi. Prostora. Ima prostora. Kako da. Ne? Ima prostora. Oni koji sad ovo gledaju, naš razgovor, i žele se uključiti, a nisu do sad znali, na koji način mogu to napraviti? Mogu li već sada na radionicama? Pa, radionice su zapravo već pri kraju. Da. Radionice, sad kako i odmiče i školska godina, mi smo već napravili taj dio istraživanja. Trenutno će se sada, znači već se radi, Davor i Zoran su već debelo... A već pišu? Da, da, već Aha. se piše, tako da se rađa sve to što treba. Mi ćemo pristupiti prema našem gantu, kako to kaže Iva. Mi ćemo već do kraja ove sezone, odnosno 5-6 mjeseca, imati gotov, dakle, cijeli taj koncept i brandiranje, sve što nam treba. I onda negdje na jesen, već 9. mjesec, ćemo objaviti potrebe za ljudstvom i nadamo se da će nam se svi oni koji su zainteresirani odazvati i krećemo u avanturu. Bravo. Svaka vam čast. Evo, šta, ne znam što reći. Meni se ovaj projekt baš sviđa, pogotovo kad vi kažete ovako iz prve ruke onome što smo možda zapostavili, što je obrazovni sustav zapostavio u ovom trenutku, jer uvijek učio nešto što je bilo davno prije, a ne ovo što je bilo sada prije. Zato što mislimo da je to nešto što svi znamo. To uzimamo zdravo za gotovo, a to nije zdravo za gotovo, ni blizu. Da. Ni blizu. Svaka vam čast. Evo. Mi ćemo biti tu da vas podržavamo, da vas pratimo, tako da ukoliko imate potrebe da vas snimamo na terenu, da dođete ponovno u goste, mi smo tu i uvijek ćemo podržavati ovakve projekte. Želim vam puno sreće, svaka čast. Hvala. Thanks. A mi ćemo sada pogledati prilog koji smo naime snimili jučer na Korzu, jer tamo je postavljena izložba na postamentima, a povod je današnji dan, svjetski dan voda. Riječani su privilegirani građani koji na raspolaganju imaju najukusniju pitku vodu. To u mnogim velikim gradovima, posebno u Europi, nije slučaj, tako da evo, baštinimo i izvorišta koja su praktički u samom centru grada, čiste i pitke vode. Na kraju krajeva voda je i u povijesnom riječkom grbu grada koji teče. No, ti izvori ipak nisu nepresušni. Ne možemo ih povećati niti obnoviti, no možemo ih očuvati od zagađenja i racionalno trošiti. Treba uzeti u obzir sve ono što će nam se dešavati i kako ono što imamo da zaštitimo za budućnost. Postoje zagađenja prirodna, to su tipo arsen, fluorid, nitrati, pesticidi, gnojiva, a postoje ona zagađenja koje uzrokuje čovjek. I sad nešto možemo tu napraviti, nešto ne možemo napraviti, pa sve skupa trebamo dati maksimalni napor
da u budućnosti budemo odgovorni prema toj vodi. Ovogodišnji svjetski dan voda obilježava se pod sloganom Učinimo nevidljivo vidljivim, budući da gotovo polovica svjetskih potreba za pitkom vodom dolazi iz podzemnih izvora. Velika su ulaganja pred nama koja se tiču vodno-gospodarske, vodno-komunalne infrastrukture. Projekt je vrijedan više od 2 milijarde kuna, realizira se u 7 lotova i naravno pročišćivačem. O projektu koji će se provoditi na području aglomeracije Rijeka građani mogu doznati više na izložbi postavljenoj na Korzu, a do kraja tjedna uz vodstvo stručnjaka vodovoda i kanalizacije mogu posjetiti izvorište Zvir gdje će se održati i edukativno predavanje na temu podzemne vode. Danas svjetski dan voda, a jučer međunarodni dan šuma. Naime, obilježena je akcijom čišćenja Park šume Sveti Križ u kojoj je sudjelovalo 40 učenika i profesora osnovne škole Gornja Vežica. I mi smo bili tamo. Papiri, komadi plastike, pivske boce, samo je dio otpada koji su u Park šumi Sveti Križ skupile vrijedne ruke učenika osnovne škole Gornja Vežica. Raznih stvari smo našli. I bilo je zabavno. Kao na primjer šta? Pa lonce smo našli. I kante. Kante. Ja sam našla kante, lonce. Lopate smo našli. Nema što nisam našla. Otpad koji su učenici našli u šumi bit će prikladno zbrinut. Nije u redu da ljudi bacaju to tako? Da, uopće nije u redu. Zato smo mi kao mali samo zradimo to kako se ne smije bacati u prirodu i da kante za smeće s razlogom postoje. Da se ne bacaju po prirodi, nego u kanti za smeće. A ja sam našla razno paljače, cigarete, lišća, papire i tako neke stvari. Nije u redu što ljudi bacaju to ovdje u šumu? Pa ne, zagađuju prirodu. Akciju čišćenja organizirao Astronomski centar Rijeka u suradnji s Komunalnim društvom Čistoća. Taj lokalitet je poseban jer ima razne biljne vrste. Također je pronađene su arheološki nalazi kao rimska vučica, pa također je pronađen jedan kratki zapis glagoljice. A ujedno se tu nalazi i crkvica Sveti Križ, po čemu je cijelo to brdo i cijeli taj park dobio naziv. Inače, ta zelena oaza ima 8,5 hektara šume. Cilj akcije je širenje svijesti o važnosti očuvanja prirode, zbog čega je za učenike organizirana i edukativna radionica. Usput će tražiti špagice oznake i onda ćemo proći te vrste i naučiti nešto o njima. Dobit će jedan katalogić gdje su te autohtone vrste opisane i gdje su istaknute zanimljivosti o njima. 21. ožujak, to jest Međunarodni dan šuma, podsjetnik je da prilikom svakog boravka u prirodi savjesno zbrinjavamo otpad jer tako čuvamo naše šume i njihovu bioraznolikost. Trošiš novac, ali ne moraš i svoje vrijeme. Štedi vrijeme, plaćaj, šalji, primaj i doniraj lovu Kekspresno. Kekspay, aplikacija za sve, sve jedno u kojoj si banci. Instaliraj i isprobaj odmah. Kekspay, powered by Erste Bank. Izbjegnite probleme začepljenog nosa. Odčepite nos i prebrodite gripu i prehladu snagom Jadranskog mora. Aquamaris odčepljuje nos prirodnim putem, razrijeđuje sluz te ispire viruse i bakterije iz nosa. Prirodna moć Jadranskog mora, dostupna svakome svaki dan. Aquamaris, odčepite nos prirodnim putem. Destination, mais on est à bord.
ostaviti bez riječi. Ljepota različitosti. U Sinestaru. Na margini glasovi drugih i drugačijih. Mladost je uzbudljiva, lijepa i zabavna, no katkad zna biti teška i čudljiva. Nagrađivana knjiga poznate norveške autorice Linn Skaber Mladima, koju je jedinstvenim rukopisom ilustrirala norveška umjetnica Lisa Aisato, knjiga je malih tekstova o velikim temama iz perspektive mladih. Još jedna zanimljiva tema u našem studiju. Zadovoljstvo mi je pozdraviti cijenjene goste, izvanrednog profesora doktora znanosti Aleksandra Mijatovića, dekana Filozofskog fakulteta u Rijeci. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Izvanrednu profesoricu doktoricu znanosti Dubravku Božić-Bogović, prodekanicu za studijske programe i cjeloživotno obrazovanje. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Razlog je značajan. Riječ je o završetku europskog projekta riječke kroatistike, pedagogije, filozofije i kulturologije, odnosno projektu Kafka. Eto, to je jedan projekt koji ste počeli u ožujku 2019. godine i završili sada u ožujku 2022. Koji je rezultat, profesore? Da, dakle, riječ je o projektu koji je financiran iz sredstava Europskog socijalnog fonda sa gotovo 4 milijuna kuna. On je sa provedbom započeo 2019. godine. Sada, mislim, baš sa današnjim danom on završava, započinje završni izvještaj. Rezultati tog projekta odnose se na usklađivanje studijskih programa sa tržištem rada, odnosno povezivanje studijskih programa, odnosno povezivanje akademskog svijeta s jedne strane, akademskih kategorija, i s druge strane ovih gospodarskih koje se odnose na zapošljavanje. Ključ je tih projekata koji se odnose na usklađivanje studijskih programa sa hrvatskim kvalifikacijskim okvirom, da se razdvoji ova jedna standardna uvriježena percepcija da akademski naziv vodi izravno prema zapošljavanju. Akademski naziv je samo jedna razina usklađivanja tog procesa. Zapravo se unutar njega moraju se povezati prvo zanimanje, kvalifikacija, pri čemu prilikom izrade takvih HKO studijskih programa započinje se prije svega sa izradom standarda zanimanja u koji su izravno uključeni poslodavci. To znači da su u ovom projektu, kao i drugim HKO projektima u Republici Hrvatskoj, izravno su u sam proces izrade studijskih programa uključeni poslodavci, pa su opet uključeni u izradu standarda kvalifikacije i onda još naravno u najmanjem omjeru kada se izrađuje studijski program. Ali ovdje se dakle kreće od zanimanja, dakle od tržišta rada prema studijskom programu. I rezultat je toga 11 revidiranih studijskih programa, odnosno jedan od njih je nov, to je studijski program andragogije, koji, ako svi uvjeti budu bili do kraja ispunjeni, vjerojatno će započeti sa realizacijom ili iduće, pa ja bih rekao možda iduće ili možda za dvije akademske godine, da ne bih sad nešto preuranjeno govorio, ali on je u stupnju dovršenosti. I ostalih 10 studijskih programa se odnose na područja kroatistike, kulturologije i filozofije. Treba naglasiti, kroatistika, filozofija, kulturologija, to su zanimljiva područja humanističkih znanosti, najstarija, kroatistika kao filologija, filozofija s druge strane, a evo upravo su oni prvi. I šta znači to usklađivanje? Upravo su oni prvi, povezujući se sa svim drugim filozofijama, dakle sa svim drugim studijskim programima iz filozofije i kroatistike na hrvatskim sveučilištima, kroz pregovore sa poslodavcima koji su sudjelovali, kroz ankete, kroz različite savjete, prijedloge, komentare i ostalo, odnosno prije svega kao vanjski suradnici, uskladili studijske programe, znači kroatistika i filozofija. S druge strane, kulturologija, dakle oni nisu tu imali, jer to je jedinstven program, jedinstven program, samo na Riječkom sveučilištu, sad već idu negdje prema 18. godini, 2004. upisana prva generacija
generacija, ali tu je i prodekanica za studijske programe, ona mnoge još nijanse, a k tome i bila i vodila jedno vrijeme i projekte, dakle mnoge druge aspekte može još i bolje objasniti. Ja. Uh-huh. Dakle, benefiti će biti i na nacionalnom nivou, ali i na našem fakultetu. Da, zapravo izrada standarda zanimanja i standarda kvalifikacija prije svega znači da svi studiji hrvatskog jezika i književnosti i svi studiji filozofije imaju nekakav temeljni, osnovni okvir unutar kojega su se međusobno dogovorili što je to ono što struka mora imati. Mimo toga je cilj Hrvatskog kvalifikacijskog okvira da zapravo potiče uz ovu standardizaciju razlike. Veliki je uspjeh da su se svi studiji filozofije i kroatistike u Hrvatskoj složili oko toga što je to što oni moraju dati studentima, što je obavezno, što čini nekakav temelj njihove struke, a onda dalje razvijati svoje studijske programe da se međusobno razlikuju i da studenti onda znaju zašto isti studij upisuju u jednom ili na drugom gradu, odnosno na jednom ili drugom sveučilištu. Još je jako veliki značaj ovog projekta upravo u tome što je doprinio suradnji među fakultetima, kako do tad nije postojala. Kolege su se jako zbližili, što je zapravo utjecalo i na kvalitetu rada na samom projektu, a sigurna sam da će i na same studijske programe. Što se tiče studenata, oni će već vrlo brzo, vjerojatno od sljedeće akademske godine, gotovo sigurno, ove izmijenjene studijske programe početi, da tako kažem, konzumirati, odnosno prve generacije će biti upisane po njih. S tim da treba napomenuti da je samo Filozofski fakultet u Rijeci prema projektu bio obavezan već sad izvršiti izmjene i dopune, što znači da ćemo mi prvi imati studije filozofije i kroatistike usklađene sa standardima. Naši studenti će biti prvi koji će zapravo moći isprobati tu standardizaciju do koje mjere ona odgovara njihovim potrebama u konačnici i kasnije potrebama društvenim i potrebama tržišta rada. Mm-hmm. Možete me neki primjer dati što to konkretno znači? Što to konkretno za riječke znači? Studente? Mm-hmm. Da, za riječke studente. Pa, to zapravo znači da u onom trenutku kada se budu u registru HKO-a standardi zanimanja nekakvom procedurom koja podrazumijeva zaista upisali kao važeći, da će riječki studenti zapravo već imati i ishode učenja svojih studijskih programa usklađeni sa tim standardima, dok će drugi studijski programi to tek trebati učiniti naknadno. Ja vjerujem da kolege sigurno na drugim fakultetima neće unaprijed mijenjati, da tako kažem, svoje studijske programe, nego će čekati tu formalizaciju priznavanja standarda kvalifikacija, a naši studenti će to već odraditi. Tako da neke od ishoda učenja koji su uvedeni u ovako izmijenjene studijske programe, do sada nijedan studij kroatistike i filozofije nije imao, to se odnosi i na kulturologiju. To su ishodi učenja koji su izmijenjeni doslovno u skladu s onim što su nam poslodavci koji su bili aktivni sudionici projekta naveli da njima kada zapošljavaju završene naše studente takve kvalifikacije trebaju. Uvedeno je i više praktičnih kompetencija nego što je to bilo prije i nekih, ono što kažu, kompetencija budućnosti, ja bih rekla već sadašnjosti, nekih koji se odnose na neke generičke vještine, puno više naglasak na to stavljen, zato što je područje zapošljavanja naših studenata široko, ovo što je dekan rekao, nije to samo kvalifikacija koja, nego jedno široko područje zanimanja koje naši studenti mogu zapravo pokrivati i kao takve smo smatrali da je jako bitno da ugradimo sve te ishode i s njima povezane kompetencije, da budu što konkurentniji u konačnici i što se lakše zaposle. Uh-huh. Tko su vam onda bili partneri u projektu, zapravo čije iskustva ste slušali, od koga ste mogli dobiti te povratne informacije? O poslodavcima govorimo uh-huh. ili... To, dakle, nisu bili, kako bi se recimo za kroatistiku očekivalo ili dijelom za filozofiju, nas je samo kolege iz novinarstva ili glasnogovornici ili iz javnih odnosa, što je, kao su bili ključne ciljene skupine, ali tu su sudjelovali čak i kolege koji su napravili velike pomake, iskorake u karijeri, gdje smo ih pitali koliko su vam kompetencije koje ste stekli na Filozofskom fakultetu u njihovo doba, čak je to bilo i na Pedagoškom fakultetu, koliko su vam ti ishodi učenja pomogli, koliko su vam značili u razvoju vaših karijera, i onda smo tražili nekakav presjek
dakle, u kojoj mjeri jesu, ono što nije, od tog dijela smo pokušavali onda i rasteretiti studijske programe i više ih onda usmjeravati u tom pravcu koji bi se odnosio prema tim praktičnim, prema toj praktičnoj sferi tržišta rada, ali treba opet naglasiti, znači, Hrvatski kvalifikacijski okvir, on je birokratski mehanizam i neka, i možemo i mi sad kritizirati i pronalaziti ili recimo pitati se zašto u Republici Hrvatskoj postoji zakon o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru, pa su sve visokoškolske ustanove, ne samo one, dakle, nego cijela vertikala obrazovanja je dužna prilagoditi svoje ishode učenja u Hrvatskom kvalifikacijskom okviru. Mi ovdje govorimo o razini 7.1, znači govorimo o sveučilišnim studijima, ali treba nešto drugo naglasiti. Dakle, kod nas postoji to uvriježeno vjerovanje, akademski naziv, to si završio, to ćeš raditi u životu. To je samo jedan segment obrazovanja. To je, dakle, formalno obrazovanje. A postoji još dva segmenta obrazovanja. To su informalno i neformalno obrazovanje koje se prije svega odnosi na ono, evo, konkretno ovo što vi sada radite. Dakle, radite na radnom mjestu i to pripada vašem zanimanju i vi tu razvijete niz drugih kompetencija koje niste mogli razviti kroz formalno obrazovanje, ali ono je pripremilo barem trećinu ili u nekom slučaju ili 50% kompetencija, a ostalo sve, ostale se sve kompetencije stječu kroz učenje na radnom ili na različitim radnim mjestima. To je svrha Hrvatskog kvalifikacijskog okvira i zato možda ga ne treba, odnosno treba prigrliti tu njegovu produktivnu stranu koja možda nema ovu isključivu ovu birokratsku dimenziju samopopisivanja. Mi smo se koncentrirali na ono što nam Hrvatski kvalifikacijski okvir može donijeti. Pogotovo što je riječ o studijima koji su u području humanističkih i društvenih znanosti, društvene u slučaju andragogije, ovo što se odnosi na obrazovanje odraslih. E da, recimo nešto o tome, dakle, poštovani gledatelji, andragogija je, dakle, znanost koja se bavi proučavanjem učenja odraslih. Naravno, iščekivanje smo svih potrebnih dokumenata kako bi taj izvanredni studij počeo sa radom. Što mislite, tko će biti ciljana publika? Tko će biti oni koji će biti zainteresirani za takav nastavak obrazovanja? Pa, to će vjerojatno biti nekako prirodno oni koji su završili pedagogiju, psihologiju možda ili neke srodne studije. Ali ono što je zanimljivo kod ovog, a nismo do sad spomenuli kod ovog studijskog programa koji se pokreće, je to da je on zapravo izvanredni, što znači da je namijenjen onima koji su već zaposleni i da predstavlja neku vrstu mogućnosti za one skupine koje inače nemaju uvjete da studiraju onako sa redovitim studentima. To je nekakva njegova dodatna vrijednost. Ciljana skupina bi mogli biti zapravo i svi oni koji teže tome da budu obrazovani mimo onih kvalifikacija koje su do sad stekli. Sam studij andragogije će osposobljavati stručnjake koji će biti kompetentni u specifičnim vještinama koje trebaju za obrazovanje odraslih, jer zapravo svaka dobna skupina ima neke svoje potrebe, a kako mnoga istraživanja pokazuju, sve više i više zaposlenih koji imaju svoja radna mjesta će trebati ili određene prekvalifikacije ili dokvalifikacije. I andragogija zapravo pruža alate, modele, načine, vještine koje uspješno provode obrazovanje odraslih, što će, čini se, biti sve izraženiji trend. Već je u Europi, a kod nas čini se da idemo i tom pravcu. Da, pročitala sam podatak u vašim materijalima da istraživanja govore da će 140.000 ljudi trebati promijeniti zanimanje do 2030. godine. Eto, to najbolje govori u prilog ovome što vi radite, koliko je to potrebno zapravo i aktualno. To je ono što kažemo da cijeli život moramo učiti zapravo, ne možemo stati. Da, učenje se ne odnosi samo na zapošljavanje, tržište rada, u redu. Sad netko će neke cinične perspektive kazati, mora se od nečeg živjeti ili mora se zaraditi novac. Naravno, to stoji. Ali to je, najbolje znaju kolege psiholozi, pedagozi, ono, donji dio piramide, postoji niz različitih potreba i ja mislim da obrazovanje se ne može koncentrirati samo na osnovicu te piramide onih čuvenih maslovljivih
potreba, nego se obrazovanje mora koncentrirati na ostale aspekte čovjekovog razvoja i ne treba obuhvaćati samo donje u ranu, ne znam, preškolsku, pa školsku, pa srednja škola, pa sad tu ono prestaje, pa s fakultetom ako hoću, neću i tako dalje. Mislim, stvar je tome da je obrazovanje dio osobnog razvoja pojedinca, razvoja njegovih različitih kapaciteta, kognitivnih, afektivnih, emotivnih i sve ostalo, a onda takvu kompetentnu osobu koja stječe različite kompetencije, znači ne samo ove koje se odnose na obavljanje nekog specifičnog posla, nego poznavanje različitih aspekata funkcioniranja društva, kao što su recimo građanske kompetencije, analitičko razmišljanje, interpersonalna komunikacija. Kaže se, ne znam, s jedne strane postoji ova perspektiva STEM-a gdje oni kažu s pravom, sve se razvija u pravcu tehnologizacije, automatizacije, ali upravo u takvom visokotehnologiziranom, visokotehnološkom svijetu koji se oslanja na najrazvijenije tehnologije, upravo će se tu pokazati najveća potreba za onim kompetencijama koje se uče na humanističkim i društvenim studijima. Bravo. Evo, ja mislim da mi možemo biti Rijeka i sveučilište u Rijeci, akademska zajednica naša može biti ponosna na ovo što ste uspjeli kroz protekle 3 godine privesti kraju. Ja vjerujem da će projekata biti još i da planova imate još. Nadam se da ćete nam i te planove uskoro prezentirati u našem studiju. Na samom kraju, želite li nešto reći? Ja samo mogu naglasiti da je sveučilište u Rijeci najbolji mogući kontekst i okvir unutar kojeg se to može raditi. Dakle, jer upravo se na sveučilištu potiču svi ovakvi procesi i nedavno je bila tematska sjednica 8. veljače ove godine gdje se raspravljalo na koji način, ali koncentrirano, usmjereno sa zaključcima raspravljalo na koji način se mogu prilagođavati ne samo studijski program iz humanističkih i društvenih znanosti, nego iz cijelog repertoara obrazovnih područja. Dakle, mi ne znamo zapravo za bolje mjesto za ovakvu vrstu rada. Rada, života i studija. Da, da. Čestitam vam, dragi moji, hvala vam što ste došli u goste. Puno uspjeha vam želim u radu. Mi ćemo pratiti ono što radite i uvijek vas rado pozvati u goste. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam na dolazku. Evo, poštovani gledatelji, ovim smo završili našu emisiju. Hvala vam što ste i ovoga puta bili s nama. Doviđenja. Ostanite uz program kanala Rijeka.